hotel, kao što možda i ne znate, ali... Kako je bilo tu? Ok, ljudi, bit će još ovako. Peta epizoda.
dva kreveta? Ispona? Da, imam tri kreveta. Super. Thank you.
Evo gdje su šake. Tri. Steka, vrat. 4, 3, 6, 4, 6, 4, 6, 4. Imam ti pošte. Evo ti ovdje lopata. Evo Thank you.